Veliki pljesak nuštaraca za veterane Hajduka koji su istrčali na travnjak Nosterije. U okviru ovogodišnjeg memorijala posvećenog Andriji Jandabaku, jednom od najvećih junaka Domovinskog rata, koji je poginuo prije 25 godina, u Nuštru su, iako u revijalnom tonu, utakmicu odigrali veterani Hajduka i veterani mjesnog nogometnog kluba Nosterija. Na ovaj današnji dan velika stvar što se tiče veterana i kluba Nosterije, a i porodice obitelji pokojnog Andrije Jandabaka. Mislim da nismo mogli bolji dar dobiti nego što smo ga dobili danas. A što se tiče Hajduka, Hajduk sama od sebi govori, sama riječ Hajduk koji i šta je Hajduk. A veterani Hajduka rado se odazivaju ovakvim utakmicama, pogotovo ako je riječ o memorijalima kojima se od zaborava otima uspomena na hrvatske branitelje. Memorijal posvećen Andriji Jandabaku, u javnosti poznatijem kao lovac na tenkove, upravo je takav događaj. Rezultat ovog atraktivnog ogleda u Nuštru stoga je i bio u drugom planu. Potvrdio je to i bivši nogometaš veteran Hajduka Wilson Johnny. Ja ne znam protivnika, ali što vi govorite, uopće nije ni važan rezultat. Uglavnom da se ovdje možemo zabaviti malo, da publiku iz Nuštara zadovoljimo, da je došla veterani Hajduka i to je bit svega. U obilježavanju obljetnica usko vezanih za Domovinski rat aktivno sudjeluje i Hrvatski nogometni savez, kažu gotovo na tjednoj bazi. Naš predsjednik, je li poznati Davor Šuker, bio u prijepodnevnim satima i družio se ovdje i sa obitelji i sa nogometnim ljudima i sa svima onima koji su doprinijeli da danas živimo u slobodi, u slobodnom svijetu i da možemo i drugima ljudima u Europi i u čitavom svijetu pokazati što je Republika Hrvatska. Što je Hrvatska i što su i tko su njezini junaci. Andrija Jandabak, jedan je od njih, poznat je po tome što je sam uništio 32 neprijateljska oklopna vozila. U organizaciji nogometnog turnira, koji je samo dio ovogodišnjeg memorijala posvećenog njemu, Hrvatski nogometni savez sudjelovao je s ponosom. Čast nam je što smo nazočili sjećanju na jednog od velikih junaka Domovinskog rata, poručili su iz HNS-a.